život naših otočana učinili kvalitetnim. Ova inicijativa koja traje od 2007. zaista je sjajan primjer promocije gospodarstva, autohtonosti, kulinarstva, poljoprivrednih proizvoda, svega onoga što je u jednom riječju baš pravi identitet hrvatskih otoka. I zato ću zaista sa zadovoljstvom, jer to rijetko činimo, pročitati s kojih to sve hrvatskih otoka ovakvu oznaku hrvatskog otočnog proizvoda, to je ujedno i jamstvo i kvalitete i izvornost imamo. To su Brač, Hvar, Vis, Korčula, Pag, Krk, Lastovo, Dugi otok, Rab, Cres, Lošinj, Prvić, Ugljan, Mljet, Šolta, Žirje, Pašman, Iž, Murter, Olib, Kornat, Rava, Silba i Zlarin i naravno poluotok Pelješac. Pozivam. Još se radi u